Haleluja, slava Bogu. Nadamo se da će slava Božja ispuniti sav naš kraj, da ćemo zajedno pjevati Bogu, dakle, na ulicama, gdje god se nađemo, sa ljudima koji će se spasiti po riječi našeg svjedočanstva. Moramo svjedočiti radi spasenja drugih ljudi, moramo im govoriti jer vrijeme je kratko i nije puno preostalo, ali naše riječi mogu spasiti jednu dušu i više duša. Dakle, ako budu nama vjerovali, vjerovat će onom koji je nas poslao, a onda će vjerovati u onoga koga je nas poslao. Evo, danas smo tu zajedno i Mario nam dolazi poslužiti riječ. On je inače sada nedavno isto već rukopoložen službeno za pastora u Baptičkoj crkvi Ihtus. Bili smo nekoliko nas na toj svečanosti, tako da eto, crkva je ojačana, crkva ide dalje, napreduje. Pa ja pozivam Mario da dođeš podijeliti riječ i reci nam par riječi o sebi, da ljudi znaju malo više o vašem životu, tebi, o supruzi, djeci i vašem putu. Možda na početku prije riječi. Može. Treba nam mikrofon zbog snimanja. Aha. Dobro jutro. Ne znam za vas, ali za mene. Čuti ove pisme, čuti ove riječi, što su biti propovijed prije propovijedi. U molitvi biti zajedno. Mi već sada možemo ići kući i puni smo. Puni smo. Jedna stvar što meni uvijek, ovako kad se nađem u ovakvom skupu Božje djece, taj osjećaj čuda. Da li ste svjesni koje je ovo čudo? Crkva Božja. To je... Dobro, pričat ćemo o tom, ali eto, dobro, ja sam Mario Vučenović, eto, odrastao sam tu u Šibeniku. Božji plan je bio da odem preko Bare par godina. Plan je bio par godina, to je bil na kraju ispalo 15. Ali isto tako, eto, Bog je kad me spasio gori u Pensilvaniji, stavio mi je na srce, vrati se doma. Ali Bog je blagoslovio gori. Bilo je, znači, dobra karijera i sve. Četvero dice se rodilo gori. Sve je bilo lipo. I tako da opet ostavit sve to i vratit se nazad. To 10 godina gura taj poziv od sebe. 10 godina sam ja to, Bože, možda neko drugi, ali eto, nakon 10 godina to nije prošlo. Božja volja će uvijek biti Božja volja. I eto, mi smo se prije 6 godina vratili doma, ja, moja supruga, tada 4 djece, od tada još 2 je došlo. Čer Valentina rođena u Splitu, a sin Ivan je rođen u Zagrebu, tako da smo spojili eto i mandrle i burgere, tako da sve može, Bog sve može. Što da kažem, moja supruga za mene nakon Isusa je moj heroj, u istinu, Mare moja, evo 22 godine me trpi. Ne, volimo se, strpljivi smo jedan s drugim i rastemo u vjeri i u odnosima, odnosu jedan s drugim, i eto, na kraju, nakon Isusa, to je moj heroj. I onda 6 djece, Luka, Marko, Josip, Bela, Tina, Ivan. Šta ću reći, kuća je puna, kuća je vesela, izazova koliko još, ali Bog daje mir, Bog daje snagu, jeli, smirenje. I opet, kad je centralno, kad je on, gdje treba biti u našim srcima, sve se može. Bez obzira na koji su zidovi oko nas, bez obzira nevolje, koje nemoguće situacije, kad Isus di treba biti u našim srcima, sve može. Sve može. Ali ne bi ja puno o sebi, eto, to je to, ali moram priznati, privilegija i čast biti ovdje s vama prvi tjedan u godini. I ne znam, Volaci me pita već prije par mjeseci bili moga doći s Guštom, sam ti ja doći, ali isto tako, podsjetiti vas, crkvo, da li ste vi svjesni ljubavi svoga pastora prema vama i ono što on kroz tjedan radi da bi pripremio svoje srce prvo, a onda i pripremio poruku za vas. Nemojte nikad prestat molit za vašeg pastora. Jer stajat pred vama i pred u svijesti i razumijevanju odgovornosti ove, nemojte prestati moliti za vašeg pastora. Odgovornost je ogromna, nemoguća,
privilegija još veća, ali morate razumjeti koliko su mu potrebne vaše molitve i vaša ljubav za njega. Stajat pred vama, to ću opet, neću letiti, idemo evanđelje po Mateju, krenite s menom, to će biti riječ. Sad nisam navika na mikrofon, tako da će ovo biti zanimljivo. Evanđelje po Mateju, poglavlje 25, stihovi 31 do 46. Razmišljao sam dugo šta reći danas i baš iznenađujuće me to malo, inače Bog nekako stavi na prvu taj poruku, ali ovdje je bilo, imao sam par opcija, gledao sam, molio sam i tek nakon nekog vremena je Bog stavio ovu poruku, ove stihove na moje srce da podijelim s vama. Evanđelje po Mateju 25, stihovi 31 do 46. Naslov današnje propovjedi bi bilo Tu sam, sada pokraj tebe. Tu sam, sada pokraj tebe. Prije nego što pročitamo te riječi u ovoj knjizi, moramo znati šta čitamo. Moramo znati, prisjetiti se šta je ova riječ, šta je Sveto pismo. Drugi Timotej 3.16 kaže šta? Svako je pismo od Boga nadahnuto i korisno za poučavanje, za prijekor, za popravljanje, za odgajanje u pravednosti. Ljudi moji, da li smo mi svjesni čuda koju ti držiš u svojoj ruci upravo sada? To nije samo bestseller šta je najveći na svijetu. Uistinu ta riječ koju ti držiš u svojim rukama je nadahnuta Božja riječ. To je čudo. Ne možemo nikad zaboraviti privilegiju koju imamo. I zato sa svom sigurnošću sad dok čitam ovo, ti možeš reći Bog mi govori. Dok ti čitaš tu Bibliju, ti možeš reći Bog tebi govori. Sa punom sigurnošću, nema rezerve. Svako je pismo od Boga nadahnuto. Evanđelje po Mateju 25:31-46. A kad Sin čovječi dođe u slavi svojoj i svi sveti anđeli s njime, tada će sjesti na prijestolje slave svoje i sabraće se pred njim svi narodi i odvojit će ih jedni od drugih kao što pastir odvaja ovce od jaraca. I postavit će ovce sebi s desna, a jarce s lijeva. Tada će kralj reći onima sebi s desna, dođite blagoslovljeni oca mojega, baštinite kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta. Jer ogladnjeh i dareste mi jesti, i oženjeh i napojiste me, tuđinah bijah i primiste me, gol i zaogrnuste me, oboljeh i pohodiste me, u tamnici bijah i dođeste k meni. Tada će mu pravednici odgovoriti, govoreći, Gospodine, kada te to vidje smo gladna i nahranismo, ili žedna i napojismo, a kada te to vidje smo kao tuđinca i primismo, ili gola i zaogrnusmo. A kada te vidje smo bolesna, ili u tamnici dođo smo k tebi. I odgovorivši, kralj će im reći, zaista kaže vam, što god učinite jednom od ove moje najmanje braće, meni učinite. Tada će reći onima slijeva, odlazite od mene prokleti. I u oganj vječni što je pripravljen đavlju i anđelima njegovim. Jer ogladnjeh i ne dadoste mi jesti, oženjeh i ne napojiste me. Tuđinah bijah i ne primiste me, gol i ne zaogrnuste me, bolestan i u tamnici i ne pohodiste me. Tada će oni njemu odgovoriti govoreći, Gospodine, kada te to vidje smo gladna ili žedna ili tuđinca ili gola ili bolesna ili u tamnici i ne poslušimo te. Tada će im odgovoriti govoreći, zašto kaže vam, što god ne učinište jednom od ovih najmanjih ne učinište. I otići u kaznu vječnu, a pravednici u život vječni. Amen. Pomolimo se još jedan put. Dragi Gospodine, hvala ti za ovo jutro smo se okupili zbog tebe. Kriste, ovdje smo jutro zbog tebe.
Ja se stvarno molim za svaku dušu koja je ovdje jutros. Ja se molim da Tvoj Duh Sveti ugasi one zvukove, one buke, one nevolje, one probleme što su u mislima sada. Bože, po Duhu Svetomu ugasi te zvukove. Neka sada čujemo Tebe, Gospode, Tvoju riječ. Ovdje smo radi Tebe, Kriste, ovdje smo da Te slavimo. Ovdje smo jer smo očajni radi Tebe, Gospode, tribaš nam. Ugasi te zvukove, pripremi srca, Gospodine, tribaš nam. Isuse Kriste. Amen. Tu sam sada pokraj tebe. Evanđelje po Mateju. Mi sada doli u crkvi idemo kroz Evanđelje po Mateju. Još nismo došli do ovih stihova. Zamislite to pismo. Napisano 60. godine poslije Krista. Pisac tog pisma, ovoga pisma, poreznik, kriminalac, lopov, dno dna. Biti poreznik tada, u to vrijeme u Palestini, ti si bio neprijatelj naroda broj jedan, ti si radio za okupatore. Izrael je pod Rimon. I sada taj neprijatelj naroda, znači cijelo, zamislite neku osobu u Šibeniku koje ne zna ko je u životu, koji znaš da je okorijeli kriminalac ili šta god. I sad on priko noći tebi govori o ljubavi Kristovoj. I sad on tebi svjedoči taj šta ti znaš da je ajme, on tebi svjedoči o milosti, o Isusu. Kako bi ti reagirao? Vidite, lako je nama ovako dok gledamo iz perspektive ove i reći, pa ja bi drugačije. Ali ovo pismo koje je napisano prije 2000 godina, nije napisano samo za njih, nego je napisano za nas, zbog Duha Svetoga. I sad, Matej, iako je on pisac ovoga pisma, on nije autor ovoga pisma. Duh Sveti je autor Evanđelja po Mateju. I Duh Sveti nas uči puno kroz ovu prvu knjigu Novog Zavjeta. Evo sad, ovoga trenutka, gdje smo sada u ovim stihovima, ovo parabolu što sam sad pročitao, Isus tri godine prolazi kroz Palestinu, uči, podučava, čini čuda. Ih i nas uči istinu o Bogu. On njih, ali i nas, zbog Duha Svetoga, uči istine pravo vjere. Ko je Isus? Ne religija, ne religija, ne običaj, ne tradicija, nego srce. I sad u ovom trenutku, pri kraju trogodišnje ove službe, njegove parabole, njegove usporedbe se mijenjaju, ton njegovih usporedbi se mijenja. On sad počinje govoriti o nekom čovjeku, gospodaru koji odlazi na neko vrijeme koji će se vratiti, ali pogledajte fokus kako će se vratiti. Iznenada. Sad te parabole počinju svi nekako zvučati na nekako slični način. Gospodar odlazi, ostavlja svoje, ali se vraća iznenada. Pogledajte, budni upravitelj. Poglavlje 24, stih 50. Kaže, doći će gospodar toga sluge u dan u koji ne očekuje i u čas za koji ne zna. Onda imamo parabolu od 10 djevica, 25.6, poglavlje 25.6 stiha. A usred noći nastavika, eno ženik dolazi, izađite mu u susret. I ona 25.19, talenti. A nakon dugo vremena dođe gospodar onih sluga i zatraži od njih račun. Fokus je na taj iznenadni povratak. Sad pogledajte početak 24. poglavlja. Pogledajte šta je Isus odgovara na njihovo pitanje. Pogledajte njihovo pitanje. Gospodine, dobro, ti govoriš direšća. A kad će biti taj tvoj povratak? Koji će biti znak? Kako ćemo znati
Je li to vrijeme? Evo, malo smo isto pričali, pivali smo isto o tome vremenu, je li? Koji je znak kad ćeš ti doći? Kako im on odgovara? On njima ne odgovara kada idi, nego kako vi, mi moramo živjeti i šta mi moramo činiti, pazite sad ovo, da bi se to dogodilo. Ne gledaj znakove. Ne gledaj vrijeme, ne gledaj nevolje, pa svit je u neredu. Šta ti moraš činiti u svojoj kući, na svome poslu, u svojoj crkvi, da bi se to dogodilo? On njima odgovara kako trebaju živjeti. Poglavlje 24, 14 stih. I propovijedat će se ovo evanđelje o kraljevstvu po svom svijetu za svjedočanstvo svim narodima i tada će doći završetak. Dakle, ovim usporedbama o budnom upravitelju, šta vidimo? Vidimo praktične upute. Nemojmo samo gledati teologiju da se nadahnemo. Bog nam daje praktične upute kako živimo danas u crkvi, kako živimo danas kući, kakvi smo zaposlenici, kakvi smo poslodavci. U usporedama u budnom upravitelju vidimo uputstva da hranimo jedno drugog, da se brinemo za jedno drugo, da se brinemo za crkvu. U usporedbe o djevicama vidimo uputstva da šta, da budemo ustrajni. Da ustrajemo i šta? Ne samo da ustrajemo, nego da budemo spremni. Ponoć. Jedan ujutro, tri ujutro, 15 godina, 78 godina. Biti spreman. Onda treći, talenti. Vidimo uputstvo, praktično uputstvo. Budi marljiv, čovječe. Budi marljiv u crkvi, budi marljiv na poslu. Nemoj samo biti pasivan. Primija si slobodu. Jesi. Primija si život vječni. Jesi. To je tek početak priče. To je tek početak plana. I sad, ajmo biti iskreni. Ovo su sve super Bogom dane upute. Ovo su predivne upute. Brinimo se jedan za druge. Volimo jedne druge, služimo jedne druge, budimo ustrajni, ali ajmo sad biti iskreni malo. Ja sam ograničen čovjek. Mi smo slabi. Moja ljubav je nekad hladna. Moja vjera je nekad polovična. Kako ću ja voliti nekoga u crkvi koji je reka nešto protiv mene? Kako ću ja dati sebe za nekoga, brata ili sestru, i oprostit, i voliti, blagoslivat, ako su oni onako nekako protiv mene? Ili ne pašu mi? Pogledajte crkvu. Šta vidite? Vidite nesavršene griješnike, spašene milošću, ali i dalje griješnici, kako vi, tako ja. I sad, odakle meni motivacija? Kako ja mogu sam sebe natirat da volim opet, da služim opet, da hrabrim opet? Vjerujem da je odgovor u 40. stihu 25. poglavlja. Vjerujem da odgovor ne leži u nama. Hvala Bogu. Ali kako ćemo mi opet voliti jedne druge, opet služi jedne druge, opet hrabrit jedne druge, opet čuvati jedne druge, kaže ovo. I odgovoriš im, kralj će im reći, zaista,
Što god učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Ok. Rekli smo, Sveto pismo je Božja riječ. Rekli smo da ovo nije od nekog samo carinika Mateja koji je bio ajme, nego da je to nadahnuta Božja riječ za tebe i mene. I sad vjerujemo, 2 Timote 3.16 kaže, ovo je istinito. Po ovom tekstu sada, po ovom ovdje što smo sad pročitali, ajmo sad uzeti trenutak i onako iskreno pokušati. Ajde pogledaj brata ili sestru sa svoje lijeve ili sa svoje desne strane. Pogledaj brata ili sestru sa svoje lijeve i sa svoje desne strane. Pogledaj naprijed, pogledaj nazad. Pogledaj. Ali šta vidiš? Da li pripoznaješ nekoga? Da li pripoznaješ nekoga koji ti je toliko važan u tom bratu ili toj sestri? Ti u ovom trenutku dok gledaš svoju sestru ili brata, ti gledaš kćer svetoga Boga. Ti u ovom trenutku gledaš baštinika nebeskog kraljevstva. Ti u ovom trenutku gledaš osobu koja je stvorena na naličje samoga Boga. Ti u ovom trenutku gledaš osobu u kojoj prebiva Duh Sveti. Čovječe, jesmo mi svjesni toga? Sad, kad razmišljam o tome, jesi li ti svjestan koliko je čudesna ova crkva? Jesi li ti svjestan koliko je posebno i veliko čudo gdje ti sad prebivaš? I sad je ono, pustimo priče, pustimo teologiju, pusti sve ovo, ali sad je na tebi. Jel ti to vjeruješ ili ne vjeruješ? Jel ti to prihvaćaš ili ne prihvaćaš? I nemojmo opet upast u tradiciju četvrtka, sride, nedilje, službe. Nemojmo opet upast u tu rutinu, ritual, a zaboravili smo. Zaboravili smo čudo crkve. Jer u ovom trenutku, znate šta je ovo? Opet, ako vjerujemo što piše u ovoj Bibliji, u ovom trenutku ovdje je nebesko kraljevstvo na zemlji. Mi smo, ti si, dragi moj brate ili sestro, ti si njegova prisutnost na zemlji. Jesi ti svjestan toga? Mi smo prisutnost nebeskog kraljestva na zemlji. Ovako smotani kakvi jesmo. Slava Bogu zbog toga. I zato poslušajmo ponovo praktična Kristova uputstva tebi osobno. Evanđelje po Mateju 25.34. Tada će kralj reći onima sebi s desna, dođite blagoslovljeni oca mojega, baštinite kraljevstvo pripravljeno za vas od postanka svijeta. Jer ogladnjeh i dadeste mi jesti, ožednjeh i napojiste me, tuđinac bijah i primiste me, gol i zaogrnuste me, oboljeh i pohodiste me, u tamnici i dođoste k meni. Tada će mu pravednici odgovoriti, gospodine, kada? Šta god učinite najmanjima od mojih, meni ste učinili. I sad pogledajte ovu parabolu prije ove, usporedbu prije ove usporedbe, o talentima je usporedba. Pogledajte primjer ove sluge, također koji je znao svog gospodara, primija je talent, osobno je poznava svog gospodara, razumija je uputstva svoga oca, svoga gospodara, ali on je u svom srcu izabra
drugačije. Ovaj što dobija jedan talent. On je zna volju svoga oca. On je zna šta je treba činiti. On je dobija upute, ali on je u svome srcu izabra drugačije. 30. stih govori strašni rezultat. A beskorisnog slugu izbacite u krajnju tamu, tamo će biti plač i škrgut zuba. Savjerovatno vi meni kada, pa Mario, nova godina je prvi tjedan, pa mora biti ovako teško. Pa zašto ne nešto pozitivno, nešto lagano, nešto? Zašto? Zašto bi se igrali religije? Zašto ne bi ispitali srce prvi tjedan nove godine? Ali sad je važno isto reći s ovom našom usporedbom koju smo sad pročitali. Postoji veliki potencijal za nerazumijevanje te usporedbe. Mnogi će ljudi reći i uzeti baš ovu usporedbu i reći, vidite, ovo dokaziva da se čovjek spašava samo po djelu. Ovo je dokaz da se čovjek spašava ljubavi, dobrim djelima i tako dalje. Uf, koliko je to opasno. Koliko je to opasno, ali mi znamo evanđelje. I ova usporedba, kao sve druge usporedbe, one trebaju uvijek biti gledane u kontekstu Isusove nauke. Ne smijemo je izvlačiti iz konteksta, onda smo u nevolji. A Isusova nauka, Isusovo učenje je evanđelje. Čovjek se spašava samo po daru milosti sa križa. Čovjek se spašava samo ako se iskreno u svom srcu pokaje za svoje grijehe i slijedi put Isusa Krista. Jedino dar sa milosti može spasiti čovjeka. To je istina koju vidimo u Rimljanima 5, 8 do 10. Okrenite sa menom. Moramo to ponavljati, moramo presjećati, moramo da budemo sigurni 100%. Ovo je najveća istina i najvažnija istina svakog kršćanina i svake kršćanske zajednice. Rimljanima 5, 8 do 10. A Bog pokazuje svoju ljubav prema nama time što dok još bijašmo griješnici, Krist umrije za nas. Mnogo ćemo se više, dakle, sada kad smo opravdani krvlju njegovom, po njemu spasiti od gnjeva. Jer ako se dok još bijašmo neprijatelji, pomirismo s Bogom smrću njegova sina, mnogo ćemo se više pomireni spasiti životom njegovim. I ne samo to, nego se i dičimo Bogom po gospodinu našem Isusu Kristu, po kojem sada primismo pomirbu. Ivan 3, 16 do 18. Ivan 3, 16 do 18 kaže, jer Bog tako uzljubi svijet da dade sina svoga jedinorođenoga, da svaki koji vjeruje u njega ne propane, nego ima život vječni. Da Bog nije poslao sina svoga na svijet da svijet sudi, nego da svijet po njemu spasi. Tko vjeruje u njega, ne sudi mu se, a tko ne vjeruje, već je osuđen. Jer nije vjerovao u ime jedinorođenoga sina Božijeg. Amo dalje, Efežanima 2, 8 do 9. Ovo su najvažnije istine našeg kršćanstva. Efežanima 2, 8 do 9. Ta milošću ste spašeni po vjeri. I to nije od vas. Božji je to dar. Ne po djelima, da se ne bi tko pohvalio, jer njegova smo tvorevina. Stvoreni u Kristu Isusu za dobra djela koja unaprijed pripravi Bog da u njima hodamo. Isus nam u ovoj našoj usporedbi danas ne govori, ne opisiva kako se čovjek spašava. Isus nam u ovoj usporedbi danas opisiva srce čovjeka koji je već spašen po milosti Kristovo. I takvo srce, takav čovjek ne može nego učiniti isto. Iskreno srce koje je primilo nezasluženu milost, nezasluženi oprost, vječni život, ne može nego pokazati isto. To nam Isus govori. A takvo srce vidimo i u Starom Zavjetu, Levitski zakonik 19.18, okrenimo tamo. To srce nije samo novozavjetno srce. Ono što Isus ovdje nam govori, to srce
je opisan u Levitski zakonik 19.18, kaže: ne osvećuj se, ne gaji srdžbe prema sinovima puka svoga, nego ljubi bližnjega svoga kao samog sebe. Ja sam Gospod. 1. Ivanova 4.19. Mi ljubimo njega, jer on prije uzljubi nas. Rekne li tko ljubim Boga, a mrzi brata svoga, lažac je. Jer tko ne ljubi brata svoga kojega vidi, kako može ljubiti Boga koga ne vidi? I ovu zapovjed imamo od njega: tko ljubi Boga, da ljubi i brata svojega. Amen. Amo se vratiti u našu parabolu. Parabola, usporedbu. Kažem parabola, uvijek mislim na ono vaterpolsku jednu parabolu. Naš tekst danas govori o nekim ovcama, govori o nekim jarcima, kozama. Tako. Sad za slušatelja prije 2000 godina, oni bi jasno znali tu sliku takvog stada, mišanog stada ovaca i jaraca i koza. Oni bi preko dana to bi bilo bi jeli u paši zajedno, ali kad je dolazi noć, kad je vrijeme za tor, pastir bi odvaja koze, jarce i jarce od ovaca. Zato jer su vrlo velike razlike u osobinama te dvije životinja. Koza, vjerojatno već vi to znate, znamo, živimo u takvom podneblju. Koza je vrlo neovisna životinja. Koza je svejed. Ti ostaviš kozu negdje, ona će se snaći. Bez problema. U biti, koza je toliko sebična životinja da kad mali ovi jarčići, kad malo narastu, kad počnu se hraniti, pastir mora paziti kad donese hranu, ili će mater poji sve. I za dicu i za sve. To je toliko sebična životinja. Ej, kozo. A sad s druge strane imamo ovce. Imamo ovce. Ovce su životinje koje u potpunosti 100% ovise o pastiru. Ovce ovise o pastiru za hranu, za zaštitu, za vodu, zaklon, sve. I baš zato naš Bog koristi taj naziv za nas. Za crkvu u Izraelu, za crkvu Starog Zavjeta, ali sada za novu zavjetnu crkvu, za nas. Psalm 95.7, ne treba to kreniti, Markov evanđelje 6.34, Bog zove svoju djecu stado. Braćo i sestre, mi u potpunosti ovisimo o našem pastiru za sve. Za sve. Ne znam gdje se nalaziš sad, ne znam gdje ti je život, ne znam o kojim okolnostima, kako ti je na poslu, fakultet, škola, dica, unuci, ne znam gdje se nalaziš. Ali, ako si ti dijete Božje, ti imaš pastira koji se brine za svaku tvoju potrebu. I znate šta? Taj pastir je svemoguć. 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 Neće on zaboraviti na tebe. Ne može on zaboraviti na tebe. To bi bilo protiv njegove prirode. I sad i god se nalazi, sad koliko god teško ti sada bilo, siti se, ko ti je pastir? Ko te voli? Ko te ljubi? Riječ kaže: gospodar dolazi iznenada i onda odvaja ovce i koze. Gospodar dolazi iznenada i onda razdvaja vjernike i nevjernike. I prvo vjernicima kaže u tom trenutku: bravo. Prvo njima: bravo, dođi.
u moje kraljestvo jer si me iskreno volija. Iskreno volija, jer si volija svoga brata, svoju sestru, svog kolegu, stranca. I ako mogu pokušati sročiti ovu parabolu, usporedbu, možda bi ovako bila jedna tema. Pogledaj oko sebe i bez obzira koga vidiš u ovom trenutku, bez obzira ko stoji kraj tebe, da li prepoznaješ Bogom dani dar, to jest priliku da služiš svog stvoritelja tako što služiš svoga bližnjega. Ponovit ću to još jedan put. Pogledaj oko sebe i bez obzira koga vidiš sad ili doma ili gdje god se nađeš, da li prepoznaješ Bogom dani dar da služiš svoga Boga? Važna stvar koju ne smijemo opet zaboraviti, da ovi stihovi ne uče da je ovo put do nebeskog kraljestva, da se čovjek ljubavi službom ne može spasiti, nemojmo to zaboraviti. Rimljanima 3:23 kaže vrlo jasno, svi su sagriješili, svi su lišeni Božje slave, ali ako Bog Otac tebe toliko voli, ako je stvarno ovo, ako je ovo istina, ako je ovo istina, ako tebe Bog, stvoritelj svijeta i svega što vriš toliko voli, da je da svog jedinog sina da bi mogao imati odnos sa tebom, ako je Bog sin u svojoj ljubavi prema tebi siša stvarno sa neba, dopustio ono mučenje, onu smrt na križu, jer je mislio na tebe, pa kako onda nećemo voliti njegovu dicu, njegovu crkvu? Kako onda nećemo služiti ga sa svim što možemo? Braćo i sestra, usprkos daje jasni opis. A to je da će se njegova djeca poznavati po plodovima ljubavi. Isto tako vjerujem da je Bog strpljiv. Bog je strpljiv, Bog je milostiv. Kako sa nama, tako i sa kozama u našim životima. Je. Upravo taj kolega na poslu koji se ruga godinama zbog tvoje vjere. Jarac. Upravo taj profesor koji ti na studijima daje opet teško vrijeme. Upravo taj sin, kćer, ma šta god daje, koji u ovom trenutku mrzi šta ti govoriš. Njemu treba dobra vijest. Znate zašto? Je li vrlo moguće da je ta osoba tvoj brat ili sestra? Ako je tvoj brat ili sestra, onda je dio ovoga stada. I zato vjerujem da je poziv, kao što smo čuli, kada će on doći? Nemojmo gledati televiziju, ne treba gledati ni ratove, bit će toga još, ne treba gledati ni u Hrvatskoj, ne treba gledati korupciju, bit će toga još, bit će toga svega. I nemojmo moliti Bože kad ćeš doći. Nego lipo pogledaj svoje srce. Jer on jasno kaže, doću kad svi koji trebaju čuju moju vijest. Dobru vijest koju si ti čuja, koju sam ja čuja, koja je meni spasila dušu, koja je tebi spasila dušu. I zato vjerujem da usporedba ti čak usporedba kaže, priđi tome jarcu, toj kozi, tome nevjerniku. Jel u biti stvarno prilaziš meni? Zamisli, onaj koji te mrzi u ovom trenutku, onaj koji je toliko u tvom životu na negativnoj slici, zamisli ako je ovo istina, da ako ja nešto dobro napravim njemu ili podijelim evanđelje,
da onda služim svog gospodina. Ima jedan film krajem 90-ih, ne znam naslov, neki je ekscentrični bogataš, svaki vikend bi odlučio se prisvući u ovaj skitnicu i samo živjeti na ulici. I tako je jedan čovjek je slučajno došao do njega. Čovjek je ono stvarno, kad bi se prebukao u skitnicu, taj bogataš, to je stvarno ono bilo, jel, ajme, stanje, jel, robe i sve. Ali ova moja osoba osjetila je tu ljubav, sažaljenje, prišla, pomogla i onda ne znamo šta Hollywood napravi, jel, to bude nagrada i sve. Ja se sjećam, prije 6 godina, kad smo mi sletili u Kaštele, vozija sam, bila je kiša i vozio sam doli prema mistu i na pola puta vidim jednu staricu koja šeta prema doli mistu, prema Sučurcu i kiša pada, i ono, u srcu mi je bilo stani, jeli, stani. Ali kad sam otvorio prozor, miris mokraće, miris, jednostavno taj, ono, to je bilo, kasnije sam čuo da ta žena je poznata u mistu, jeli, s alkoholom, šta god. Ali i ono, izvanka izgleda stvarno teško, teško stanje. Ja otvorim prozor, gospođe, vam treba prijevoz, i onda osjetim taj miris. I onda krene, i onda izađem otvorenjem vrata, i onda uđe, taj miris nije izašao iz auta dan danas. Znači, 7 godina kasnije, taj sic, bez obzira koliko je opran, još smrdi. Ali, taj kratki put mi je da priliku da podijelim evanđelje sa tom osobom. Ja sam zasmrdio u procesu i moje auto je zasmrdilo u procesu, ali neka je. Nemojmo se bojati priče ljudima oko nas. I stvarno, evo, za ovu početak nove godine, samo vas želim ohrabriti. Koje ste čudo. Zbog onoga što je u vama. Duh Sveti je u vama. I ovako kad dođete zajedno, ovo je stvarno sveto mjesto. Imamo priliku stvarno voliti našeg gospodina. Nije priča, nije bajka. Voliti Isusa Krista tako što voliš i služiš svoga brata i sestru. I neka nam to bude za ovu godinu svima, i vama ovdje i nama doli, pred očima, sve što napraviš, stvarno praviš, gospodinu. Ajmo se pomoliti. Dragi gospodine, dragi oče, hvala ti. Hvala ti, gospodine, za ovu riječ i hvala ti što si tako strpljiv s nama, milostiv s nama, gospodine, pomozi nam. Slabi smo, smotani smo, griješnici smo i dalje. Oprosti nam, gospodine, za naše slabosti. Pomozi nam, gospodine, sa svojim Duhom Svetim da stvarno vidimo tebe u svim našim braćama i sestrama, i kad dođe teška situacija da tebe vidimo i da tebe služimo i tebe ljubimo, gospodine. Ja se molim za svaku dušu danas ovdje i oni koji nisu mogli doći. Ohrabri ih, Kriste, da ti si pastir svemogući i oni neće nikad biti izgubljeni. Oni neće izaći iz tvoje ruke, gospodine, jer ti ih voliš neizmjerno. I Bože, šta, evo, ovaj prvi tjedan želimo ti samo reći hvala ti. Hvala ti za tvoju milost, i tvoju ljubav i tvoju strpljivost. Molimo se u imenu Isusa Krista, našeg gospodina. Amen.